Vodstvo grada Belišća već tradicionalno 8. ožujka svečanim programom obilježava Međunarodni dan žena. Dan je to koji slavi ekonomska, politička i sva ostala društvena dostignuća i prava žena kroz povijest pa sve do danas. Dan žena podsjeća na povijesnu borbu koje su žene morale voditi kako bi uživale u zasluženoj jednakopravnosti. Povodom Dana žena tradicionalno kao i svake godine u Belišću organizator je grad Belišće zajedno s nama Centrom za kulturu i amaterskim kazalištem. Dakle, organiziran je svečani glazbeni program našeg amaterskog kazališta i glazbene sekcije, također i dramske, eto, u čast svim ženama za njihov dan. Povodom tradicionalne proslave Dana žena u Belišću iskoristiti ovu prigodu i svim ženama, kako u Belišću, tako i u cijeloj Republici Hrvatskoj, cijelom svijetu, da tako kažemo, od srca poželjeti sretan dan žena, poželjeti da što više dana u godini zapravo bude, da tako kažemo, dan žena, iako moramo priznati da u odnosu na ono čega se danas prisjećamo, ipak smo napravili velike pomake, velike korake. Znamo da nije tako u cijelom svijetu, znamo da ima jako puno mjesta na ovoj zemlji gdje situacija nije takva kao kod nas. Sve žene, posjetiteljice priredbe, dobile su između ostalog i cvijet na dar, a bogat i raznovrstan glazbeno-umjetnički program upotpunili su zabavni orkestar i solisti amaterskog kazališta Belišće te muško pjevačko društvo Belami. Ipak moramo priznati da smo određene pomake napravili, da evo, kako ste sami primijetili, ipak žene imaju pravo i trude se zauzeti određene položaje, ja bih rekla, u društvenom životu, u našim lokalnim zajednicama, i evo na taj način zapravo svojom, ja bih tako rekla, tom ženstvenošću, nježnošću obogatiti kako društveni život, tako i politički i gospodarski, jer moramo priznati da isto tako i u gospodarskom životu ipak ima jako puno žena koje odlično funkcioniraju, odlično rade. Izuzetno dojmljivu i sugestivnu priredbu povodom 8. ožujka još je više nadogradio završni nastup muškog pivačkog društva Belami pod ravnanjem zborovođe Aleksandre Čeliković.